zlatna zimska noć ispunjena nama, svjetlucala je od naših snova i mosi krzno od nježnih riječi krojeno, ja sva vatrom umotana. Koliko ljepote u slučajnom poznanstvu, a činilo se da se odavno znamo. Branim se od smrti i od suza u tvom zagrljaju. Milovanja su tvoja anđelski pokreti ljubavi. I uznosili smo se te zlatne zimske noći iznad svega postojećeg. I ljubila sam te, a nisam smjela ni u oči da te pogledam, da me žar zjenica tvojih ne sagori. I poput vjetra sam se provlačila između svih zabrana, trčeći u tvoj zagrljaj. I ti me zvao anđele. Još uvijek po mom vrelom tijelu pucketa uzrelo kestenje. Leptiri na sve strane lete, tražeći oazu snova. I moja bosa stopala bi htjela tim putem da krenu. Tamo ti umireš, da bi ponovo oživio čekajući mene.